Dobar dan, Hajdučke kuće i svi ostali pratitelji mog kanala. Evo, malo ćemo pričati o ovoga što se bilo na skupštini prošlog mjeseca, krajem prošlog mjeseca Hajduka, gdje je objavljeno da je trenutni akumulirani gubitak kluba 33,5 milijuna eura. Sad ja ću pokušati, koliko je to moguće, objasniti o čemu se točno radi. Ovako, kod mnogih navijača, kao i kod mene, to je izazvalo šok i nevjericu. Prvenstveno iz razloga jer su svi tu informaciju shvatili kao da je Hajduk trenutno dužan 33,5 milijuna eura, a to nema veze sa istinom. Pa ću tako i pokušati objasniti. Ukratko, akumulirani gubitak nije dug koji sutra dolazi na naplatu, nego je knjigovodstveni pokazatelj koliko je društvo kroz prethodne godine pojelo vlastiti kapital nepokrivenim minusima. Znači, otprilike o tom se radi. Kod sportskog dioničkog društva kao što je Hajduk, to je posebno osjetljivo, jer se tiče vrijednosti kapitala, dioničara, mogućnosti dokapitalizacije i sposobnosti kluba da bez stalnih transfera pokriva troškove. Znači, akumulirani gubitak nije isto što i dug koji sutra dolazi na naplatu, da ponovim, Na prvu zvuči kao još jedan veliki minus u nizu. No, akumulirani gubitak nije isto što i godišnji gubitak. A nije ni klasični dug koji sutra dolazi na naplatu, da se razumiju. To je pojednostavljeno. Zbroj nepokrivenih gubitaka iz ranijih godina koji su ostali zapisani u bilanci društva. Drugim riječima, to je financijski trag svih onih sezona u kojima klub nije uspio pokriti rashode prihodima, odnosno u kojima se poslovni model nije zatvorio bez dodatnih izvora novaca ili prihoda. Kod sportsko-dioničkog društva ta je brojka posebno važna, jer se ne gleda samo kroz prizmu navijačke emocije, rezultata na terenu ili broja prodanih pretplata. Znači, ona ulazi u samu strukturu kapitala društva. Hajduk, za razliku od klasične udruge, ima dioničare, temeljni kapital, skupštinu, upravu i nadzorni odbor. Zato akumulirani gubitak nije samo računovodstveni pojam, nego signal koji govori koliko su prethodni minusi smanjili financijsku snagu kluba. To je jako važno. I sad bi ovoga još nešto. Važno je za naglasiti. Akumulirani gubitak od 33,5 milijuna eura ne znači da Hajduk nekome trenutno duguje baš taj iznos. Znači, klub može imati dugove prema bankama, dobavljačima, državi, igračima ili drugim klumovima, ali akumulirani gubitak je druga kategorija. On pokazuje koliko dio kapitala je kroz godine pojeden minusima koji nisu pokriveni budućim dobicima, rezervama ili drugim odlukama vlasnika. Znači, nisu. Mislim da razumijete to. U 2025. godina je knjigovodstveno bila dobra. Znači, to je prošla. Moguće je da klub u jednoj godini posluje pozitivno,
a da i dalje ima veliki akumulirani gubitak. Hajduk je 2025. zaključio s dobiti od oko 6,5 milijuna eura, uz prihode veće od 32 milijuna eura. Na papiru to izgleda kao vrlo dobar rezultat. Međutim, takva dobit ne briše automatski cijelu prošlost. Znači, takva dobit ne briše automatski cijelu prošlost. Ako je kroz prethodne godine nastao veliki preneseni minus, jedna pozitivna godina ublažava sliku, ali ne rješava problem do kraja. Znači, ne rješava problem do kraja. Tu se sad dolazi do ključnog pitanja Hajdukova poslovanja. Koliko je klub sposoban živjeti od redovitih prihoda, a koliko mu je za održavanje razine troškova nužna prodaja igrača ili jaki sponzor. A i do to ćemo doći. Upravo je to najvažnija razlika između dobrog sportskog trenutka i održivog poslovnog modela. Hajduk ima snažnu navijačku bazu, najpopularniji je klub u Hrvatskoj, ima najveći broj članova, odličnu prodaju pretplata i jak komercijalni potencijal. To su elementi koje nema mnogo klubova u ovom dijelu Europe. No istodobno imaju vrlo visoke troškove prve momčadi, stručnog stožera i cijele radne zajednice. Radnu zajednicu mislim od čistačica pa do predsjednika kluba. Kada su troškovi plaća i operativnog pogona postavljeni visoko, klub svake godine mora proizvesti velike prihode samo da bi ostao na nuli. U hrvatskom nogometu to najčešće znači jedno, transferi. Pošto su za sad odbili ono drugo, znači dobar jak sponzor, znači za sad je odbito Pirić, Nosov, Whitebait i tako dalje, onda se dogodi da se mora prodavati ono što bi rekli klubsko srebro. Ako se dogodi veliki izlaz i transfer, godišnji financijski rezultat može izgledati dobro. Ako transfer izostane, ista struktura troškova vrlo brzo postaje problem. Zato akumulirani gubitak od 33,5 milijuna eura nije samo priča o prošlosti, nego upozorenje za budućnost. Ona pokazuje da Hajduk nema mnogo prostora za promašanje. Osobito ako sportski rezultat ne donose europske prihode ili ako tržište igrača ne proizvede očekivani novac. Znači, onaj drugi možda da su pristali što se tiče dobrog sponzora, malo nešto sitne prodaje, ja mislim sljedeće godine, dvije da bi se to ustabililo. A ko sam ja da ja razmišljam o njima, oni vode Hajduk. Znači, izgubljene titule, europska ispadanja i sezone u kojima se velika očekivanja pretvore u trofeje, financijski gledano svaki takav promašaj ima i svoju cijenu, ali tako? Skupa momčad koja ne osvoji naslov, ne uđe u europsku skupinu i ne podigne vrijednost igrača, ne ostavlja samo sportsko razočarenje. Ona ostavlja i trag u bilanci ili u zaradi, kako god. Hajdukov problem zato nije samo
u tome što postoji akumulirani gubitak. Problem je u pitanju kako ga smanjivati bez prodaje najboljih igrača svake godine i bez stalnog oslanjanja na izvanredne prihode. Jel? Znači, to su navijače i tako dalje. Sad idemo nešto pokušati u nekim rješenjima kao ja, navijač, ekonomski, financijski stručnjak. Rješenja su poznata, ali nijedno nije jednostavno. Klub može akumulirani gubitak pokrivati budućim dobicima, može ići prema dokapitalizaciji, može smanjivati troškove ili povećavati redovite prihode. U nogometnom jeziku to znači racionalni ugovori, bolja transferna politika, jači sponzorski prihodi, europski rezultati, modernija infrastruktura i jasniji odnos između sportskih ambicija i financijskih mogućnosti. Jel' tako? Hajduk je klub ogromne energije, emocije i tržišne snage. Malo koji hrvatski klub može iz navijačke baze izvući toliko prihoda, pažnje i lojalnosti. Ali upravo zato je brojka od 33,5 milijuna eura toliko važna. Ona pokazuje da sama veličina kluba nije dovoljna ako se poslovanje ne može dugoročno zatvoriti. Znači, samo veličina kluba nije dovoljna ako se poslovanje ne može dugoročno zatvoriti. Možemo tu postaviti pitanje, kad sam već u tom dijelu, tko i zašto je u ovoj situaciji za sada, ja ću reći za sada, odbio jakog sponzora Whitebit, Nosova i Pirića. Ponovit ću pitanje i postavit ću pitanje. Tko i zašto je u ovakvoj situaciji, znači novčanoj, za sada odbio jakog sponzora Whitebit, Nosov, Pirić? Ko je taj? Mene zanima. Stvarno, ne mogu reći to akumulirano, drugo objasnio sam sve, ali je dug kroz prošlih godina, kroz ovo, kroz ono. Ti odbijaš sponzora koji ti nudi, 2 milijuna godišnje, nuditi neke bonuse, nudite ovo. Znači, ti takvog sponzora odbijaš ko da želiš, ispada tako. Mislim, teško mi to reći, ali ispada. Ko da želiš loše Hajduku, ko da želiš, da u stečaju ode Hajduk. Ne razumijem ja to. Ali ćemo mi pokušati objasniti u komentarima. Ali dobro, idemo dalje. Teško mi je kažem, pričati o tome, jer nije mi jasno taj praktički odjebanac jakih sponzora, da moram biti malo bezobrazan, a tako si dužan. Ali dobro. Neko će, povijest će pamtiti to, neko će to objasniti. I sada završim. Znači, akumuliran gubitak ne znači da Hajduk, da vas malo, smirimo se svi zajedno. Znači, akumuliran gubitak ne znači da Hajduk sutra prestaje funkcionirati. Ne znači ni da klub nema vrijednost, navijače, prihode ili potencijal. Ali znači da je račun za godine neravnoteže još uvijek tu. I da će svaka nova uprava, koliko god govorila o titulama, trenerima i pojačanjima, prvo morati odgovoriti na najneugodnije pitanje.
može li Hajduk biti veliki na terenu, a da pritom ne nastavlja gomilati financijske ožiljke? To je moje pitanje. Može li Hajduk biti veliki na terenu, a da pritom ne nastavlja gomilati financijske ožiljke? Moj odgovor može, ali sa drugačijim nekim, možda i modelom, možda ne odbijanja vakija sponzora i tako dalje. Imam ja sebi u glavi nešto, ali ko sam ja da mogu samo natukniti, mogu samo reći čim se ne slažem i to je to. A da ja idem rešavati probleme firmi jedne, to je Hajduk je firma. To ni ne mogu, niti sam školovan za to, niti ja mogu samo kao navijač pokušat da me neko čuje samo, eto. Već mi je lakše. Znači, ova brojka ponovno otvara pitanja koliko je taj model upravljanja zaista stabilizirao u Hajduku. Ili ga možda treba mijenjati i modernizirati za 21. stoljeće. To ostavljam vama za razmišljanje, za komentare i tako dalje. Da ponovim, ako nije neko dobro čuo možda. Znači, ova brojka, novčana brojka akumuliranog duga, ponovo otvara pitanje koliko je ovaj model upravljanja zaista stabilizirao u Hajduku ili ga možda treba mijenjati i modernizirati za 21. stoljeće. Ljudi moji, mi se nalazimo u 21. stoljeću, ne u 20. To, ponovo kažem, ostavljam vama na razmišljanje i možete mi napisati u komentarima i to je to. Evo, ja vas pozdravljam, Hajduk živi vječno, Bog i niko više i vjerujte mi, dok je god nas, Hajduk će biti, bio je 115 godina, bit će još, Hajdučki puče, pozdrav. Vidimo se u live-u.